profesor dr. Bože Skoki. On kaže da je Njemačka ulagala milijune eura u razvoj nacionalnog identiteta. Uz identitet jako je vezan i pojam samosvijesti i nacionalnog identiteta. Mi živimo u vremenu gdje vi ne možete više zdravo argumentirati. Izgubljen je normalan dijalog i činjenice. Volim li ja sebe? Volim li svoju zemlju? Ili kao što nas je na zadnjem seminaru nove evangelizacije online prije tjedan dana pitao Ivica Lulić, jesam li ja zavolio svoju slobodu? Pa evo, naš sljedeći gost je diplomirani kateheta, evangelizator i predsjednik Vrhovne uprave Zajednice Molitva i riječ. On će nam progovoriti što je to sadržaj toga identiteta i što je to što ga obnavlja. Evo, Ivice, izvoli. Ja sam Ja znam da ste vi umorni sad već za govore, ali ovdje baš kad slušam našeg Božu i sve vas, onda nekako treba zaviriti još na trenutak, pa evo vas molim za još te raspoloživosti i snage, da vidimo gdje izvire, koji su to izvori iz koji izvire, gdje se rađa identitet naš. Ili što on zapravo treba kao jedno nepresušno gorivo. Tu vidim, dakle, kao odgovor, jer jedno je ono kad kažete trebate se voljeti, trebate ovo, trebate ono, a s druge strane živimo u vremenu globalizacije, živimo u vremenu novog svjetskog poretka, živimo u vremenu agendi, živimo u vremenu, ne znam ja, prihvaćene Istanbulske konvencije i to u Hrvatskoj, od Hrvatskog sabora. Dakle, to je dijagnoza. Ne možemo sad reći da mi živimo u nekakvoj Hrvatskoj koja je jako svjesna svog identiteta. Nažalost nije. A bar u ovom političkom nekakvom okrugu. I zato, što će to preobraziti? Što može preobraziti takvu Europu? Pitamo se. I takve narode kojima mi danas pripadamo. Mi smo jedan od tih naroda. Skoro bi odustao od ovog svog koncepta ovdje kojeg sam napravio. Zašto? Zato što mi ovaj živi govori da je bolje nego pisani. Ali, gledajte, kad malo pogledamo kako kaže Papa Franjo, tu sam duboko doživio njega kao ono, lijek za ideologije ili protiv ideologija je nova evangelizacija. To je ono što karizma zapravo ova nosi u sebi. Znači, s jedne strane antropologija koja se rodila iz karizme, iz obraćeničkog života profesorovog, rodio se pogled na čovjeka. Te antropologije, nažalost, nema danas u svijetu. Nema je u Europi. Nema je. Nema je u crkvi. Premalo je ima. Ima je tek u nekakvim načelima, dokumentima. Evo, ja ću samo reći da taj kršćanski mentalitet, što čini moj kršćanski mentalitet? Dakle, otac, to da sam kršćan, ima Oca, Sina i Duha Svetog, koji mi je udahnuo duhovnu dušu, originalnu, neponovljivu, čuli smo. Moja osoba je izraz tog identiteta, od Lane smo čuli, koja toliko toga okuplja. Na to nas podsjeća katekizam Katoličke crkve. U temelju mojeg poslanja je očeva neuništiva egzistencija. Bezuvjetna ljubav, nisam slučaj, nego sam planiran, ljubljen, željen. Otkriti to i prihvatiti znači znati čovjeka izvući iz otpada od samog sebe, kako kaže Matijas Beck. To je poziv koji je ljekovit. Nadam se da smo toga svjesni. To mi se jako svidjelo u hagitarpijskoj antropologiji. Dakle, poziv da čovjek zavoli sebe. Dovesti svakog čovjeka do toga. Nije važno je li kršćan, je li ateist, je li komunist, je li ne znam što ideolog. Dovesti ga do toga. Jer je to njegova vrhunska, duboka čežnja. Drugo, ja sam Isusov brat. Znači, zašto je to važno? Jer je Isus ostvareni čovjek. Isus se sjedinio, kaže drugi Vatikanski koncil, sa svakim čovjekom, svojim utjelovljenjem. Njegov spas je mogućnost, mukom, smrću i uskrsnućem, i njegov spas je mogućnost za svakog čovjeka. Gaudium et Spes 22. I mi smo toga nesvjesni. Zamislite vi kad mi sad Isusovo utjelovljenje svedemo na to da dižemo ruke u vis. Ma nije to to.
Ni to navijačka utakmica, ni doček ovoga ili onoga. Problem kršćana je što Isusa promatraju samo kao Boga. To je ono sad gdje smo Isusa smjestili u tabernakul, u crkve i tako dalje. Međutim, kako to promijeniti? Kad se to mijenja? Kad mile? Dakle, onog trenutka kad se svatko odozgo rodi, ko Nikodem koji je došao k Isusu i pitao može li se to dogoditi. A bio je učen čovjek. Vrlo učen. Isus mu to kaže, odozgo se moraš Nikodeme roditi. I sad, primanje krštenja, poučavanje u vjeronauku, studiranje teologije, polaganje ispita, to je pola puta. I cijela crkva se potroši na to. Time se još ništa ispravno ne vidi i na nama se ne vide znakovi kraljevstva Božjeg. Znate kako Isus kaže onom mladiću, blizu si kraljevstva Božjeg, ali nije još ušao u kraljevstvo Božje. Čovjek rođen odozgo traži, kaže Evangelij Nuncijandi, kad se jednom rodiš, ti onda tražiš zajednicu, da ljudi traže crkvu. Onda se događa kao u Francuskoj, da je ne znam koliko tisuća mladih upravo ušlo u crkvu za prošli Uskrs. Što je tu Duh Sveti u ovoj priči? Dakle, sve što je Isus navještao i činio, čini mogućim, vidljivim Duh Sveti. On stvara cjeloviti, potpuni mentalitet kršćanina. Dakle, to nije nešto što se podrazumijeva. To nije rezultat globalizacije, ni ne znam ja, to su drugi procesi. Ovdje je globalizacija Duha Svetoga u pitanju. Globalizacija dobrote. Globalizacija iskustva koje se vidjelo na Isusu, a dogodilo se u apostolima. A onda, dakle, apostole Duh Sveti je osposobljao za svjedoke. To se dogodilo na Pedesetnicu, a prije toga 3 godine slušaju, gledaju što Isus čini i ništa od toga. Toga trebamo biti svjesni. Sad, mi smo od toga napravili sakramenat krizme i govor o Duhu Svetom. Ja sam bio preko 30 godina vjeroučitelj i znam što govorim. Međutim, napravili smo od toga govor. Ja pitam djecu, jel vi znate što vi primate u krizmi? Oni kažu, nemam pojma. A što vi primate? Darove, satove, ne znam, ono, što primate? Pa na račun nešto, jel? U prvih 5-6 stoljeća se događala inicijacija, katekumenat, koji je činio da polaznici, pripravnici se rode odozgo. 3 godine su se pripremali. Odmah su bili ljudi, odmah, nakon 3 godine, pazite, 3 godine, iskustva, preporođeni. Dalje su rasli, išli su na sve strane svijeta, živjeli, svjedočili sve što su životom svjedočili što su primili. Plinije mlađi pita, kaže tamo, čitamo dokumentima, kaže za kršćane, za savjet cara Trajana, kako da sudi kršćane koji se sastaju rano uzoru i slave Hrista kao Boga. Što nama nedostaje danas? Kako provoditi sustavnu evangelizaciju krštenih, krizmanih, pričešćenih, sakramentalno oženjenih? Što mi radimo? Poučavamo ih, a da oni ne dođu do fundamentalne opcije, opredjeljenja, temeljnog, egzistencijalnog i svjesnog, osobnog za Isusa Krista od opredjeljenja. Iz evanđelja, dakle, tog Isusa, kako kažu hrvatski biskupi u dokumentu na svetost pozvani. Najjasniji dokument koji ocrtava novu evangelizaciju Evangelij Nuncijandi. Ja vas molim da svako sebi pronađe taj dokument, da ga izvadimo iz nekakvih tamo ladica. Dakle, sustavni plod je taj dokument sinode svih biskupa svijeta iz 1974. kojeg donosi Papa Pavao VI, koji temeljito i sustavno određuje sadržaj, načine, putove, sredstva nove evangelizacije. Nijedan kasnije nije tako jasan. Baš nijedan. I svi se naslanjaju na taj dokument. A onda sad ljudi kad vole onako poopćiti, joj mi evangeliziramo. Što radite s tim? Gdje vam je sustav? Kakav? Je li to sustav crkve? Ili to moda došla iz Amerike? Ili ne znam otkud. Dakle, lijek suvremenim ideologijama, reče Papa Franjo, jest nova evangelizacija. Još malo samo kratko. Umjesto da zavirimo i prionemo u iskustvo katoličke crkve, mi nekritički, sad ovo mi nemojte zamjeriti, otvaramo vrata protestantizaciji evangelizacije. Kruno slušaj. Protestantizaciji evangelizacije. To se vidi iz sporednih fenomena u nekim oblicima evangelizacije. Čega nema u tradiciji crkve. Neću ih nabrajati.
koji samo zbunjuju i skreću pozornost na doživljaje i ozdravljenje tijela, umjesto na preobrazbu uma, srca, života, javnog djelovanja, kulture, političkog života, umjesto da uklanjaju ideologiju i zakonodavstva. Dakle, pitam se, jel to rade takvi oblici evangelizacije? Jer sustavna evangelizacija, ona ne može biti na razini doživljaja. Niti u području neke religioznosti, koja se bavi sobom, iscrpljuje se u sebi, koja je, kako kažu, intimistička. Ona mora prije ili poslije, ako je prava, biti javna. To znači prepoznatljiva u stvarnosti. Mislim da bi taj povratak učiteljstvu crkve bilo naše obraćenje i jasan smjer svima koji su odgovorni za novu evangelizaciju. A to su biskupi, svećenici, redovnice, svi pokreti i laici. Što činiti? Ono što s Isusom se dogodilo, njega promatrati kao uzorak. Isus na Jordanu, gdje vidljivo Duh Sveti silazi na njega, odlazi u pustinju, ide nakon toga u javno djelovanje. U pustinji se čuje onaj glas, ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. Isto se događa s učenicima nakon pedesetnice, kad počinju stvarno evangelizirati i liječiti srca slomljena u sili Duha Svetog. To isto čine kršćani prvih stoljeća, od kojih su mnogi mučeništvu to posvjedočili. Duh svjetovnosti, još kao jedna, možda smo nedovoljno toga svjesni. Što je to duh svjetovnosti? To govori Papa Ratzinger. To govore, dakle, ti veliki pape u naše vrijeme. U nama kršćanima je patologija, odnosno to je žalosna vijest. Dakle, koji jednostavno, gdje bi se crkva trebala danas kao prilagoditi, čemu, kome? Pa kaže Ivan Pavao II, isti je program. Isus Krist jučer, danas i sutra. To je jedan jedinstveni program. To nije moda. I sad kad vi meni počnete govoriti da se može izdržati pažnja od 3 minute, to je psihologija, ali to je i patologija. Mi navikavamo na nju mlade, na forme da su nesposobni uopće pratiti i izdržati. Ali to mi činimo. Zašto? Jer smo dosadni. Jer smo neuvjereni u ono što govorimo. Jer to nije život. Tako da ja imam sasvim druga iskustva s mladim. Sa najtežim skupinama mladih. Oni su slušali, mogu se rezati tu tišinu. I kad sam prestao sa nekim umjetnim tim prezentacijama, počeo govoriti onako iz srca, onda te čuju. To je mijenjalo polako mene i onda to mijenja i druge. Znači, što je lijek? Obrat od obrednih kršćana, obrat Isusu Kristu, od obrednih kršćana u Isusove prijatelje, koji stavljaju Boga, sad to je ono kako bi Duh Sveti oživio. Šta rade? Stavljaju Boga na prvo mjesto. Gledamo Isusa iz Evanđelja. Čuvamo riječ u dobru i plemenitu srcu. Pazite, to je Isusova logika. Pristajući da nas krštenje oslobodi i preporodi, naš profesor govori, uđi u vodu svoga krštenja. To znači, vidi što si postao. Jesi li kad na to pristao? I onda što se događa s nama koji tako postupamo? Postajemo primatelji i nositelji žive vode. Osobe Duha Svetog, a ne samo neke darove Duha Svetog. Opasnost smo da od Duha Svetog tražimo darove i primimo ih, a onda propadnemo jer nema osobe Duha Svetog koji sve to daje. U tom slučaju đavo nas lako može zavoditi na oholost, na New Age-ovsko shvaćanje i govor u kojem nema stvarne promjene, preobrazbe života i mentaliteta. Gdje je Duh Sveti? Tamo ljudi postaju svjedoci, primaju darove i službe. Znači, to uvijek ide uz osobu Duha Svetog. Ali opasnost je da otprilike kao nezahvalna djeca odemo iz kuće i kažemo, znate, treba ovo potrošiti, što su roditelji zaradili. To znači Duha Svetoga samo vidjeti kroz darove, kroz službe, kroz ne znam ja što. Svetost nije ništa izvanredno. To je redoviti način života, kaže Ivan Pavao II, naš sveti papa. Profesor Ivančić progovara, ja se za evangelizaciju, seminare ne spremam, ja to živim. I ako baš hoćemo, to je nama možda neka koji smo se prionuli, koji smo na bilo koji način pricijepljeni ovom iskustvu, ja to živim. A zamislite još kad uđem u tu novost u koju je on ulazio cijeli život. Ovo je nešto bitno što omogućuje da pomognemo suvremenom čovjeku
hrvatskom narodu i svim drugim narodima. Da se vratimo korijenu, Isusu Kristu. On je korijen Europe. Znači, ajmo na trenutak pogledati, sad evo na ovom kraju ovog skupa, je li to zbilja duboka, duboka čežnja tebe, mene, nas, koji ste nam ovdje gosti, koji ste došli iz daleka. Zlatko je došao iz, ne znam, Berlina, ne znam odakle, iz Frankfurta, da bi ovdje bio s nama. I tako i s raznih drugih strana. Znači, pogledajte vi sad, koja je to čežnja? On je bio autor ovih pjesama koje smo pjevali. On je onu Aleluju napravio koja je izišla iz jednog nadahnuća koje traje. I sad zamislite vi da mi sad se okrenemo natrag pa da pokušamo ponavljati neke forme iz 1975. kad je profesor bio sa ljudima u Davoru. Ne. On je rekao to su dječje igračke. Treba za ovo vrijeme nova sila duha da bismo pomogli ovom vremenu. Dakle, ja bih tu rekao, možda moj govor nije za kraj, odnosno ovakav govor, ali što je to? Što bi mi to trebali duboko, duboko činiti? Ozbiljno činiti. Tako vratiti se toj prvoj ljubavi kojom smo stvoreni, to je prvoj ljubavi kojom nebo potvrđuje Isusa, to je prvoj ljubavi kojom apostoli postaju sposobni, to je ljubav kojom su mučenici, odnosno kršćani bili jednostavno svjedoci, mučenici, sve ostalo. A onda smo mi to spustili samo na pojedine svece kasnije. Kad bi sam moj narod postao prorok. Dakle, to je jedna onako, kako se u to ulazi? Čitajte put do suvremenog čovjeka u Europi i Hrvatskoj. Profesor nam tumači. Čitajte to. Onda nam kaže, onda on nama tu, pazite, on je nas gledao tolike godine izbliza. Kako mi dolazimo na Kapitol, kako se klanjamo, kako molimo, a da ne živimo to što, ne znam ja, on govori. Kaže on, ja se za vas bojim. A onda nikad nije odustajao od nas unatoč toga. Nikada. I na kraju zadnje 3 godine je sve činio da se ponovno dogodi to novo iskustvo duha. Mi to zovemo bljesak. I on kaže, ta grupa ljudi svaki dan su dolazili da bi svaki dan govorili svoja iskustva, svaki dan primali riječ, svaki dan se mijenjali. Vidite, to je to. Duh Božji se sigurno nije potrošio u ova vremena. Ja bih htio duboko, duboko zahvaliti tom Duhu Svetom, tom našem zagovorniku odozgor i svim velikim zagovornicima na polju evangelizacije. Baš onako pogledaj što smijemo biti dionici tog poslanja, tog poziva. Pazite, to je poziv crkve. To nije naš privatni poziv. To su nas biskupi jako lijepo upozorili. Vi ste sudionici u apostolatu nove evangelizacije. Nismo mi zajednica koja provodi novu evangelizaciju. Ne, mi smo sudionici. Crkva provodi novu evangelizaciju. Kad vi počnete čitati te dokumente crkve, ali pazite, kaže, Duh Sveti je glavni činitelj. On priprema srca onih koji slušaju i srca onih koji govore. Kako je to prekrasno. I svatko, i kaže profesor nama, od danas nastupa preokret, točno u lipnju, kad nam je govorio 2016. Svi ćete biti svjedoci. A neki su pozvani u neposrednu evangelizaciju, ali svi ste pozvani biti svjedoci. I ta snaga gdje ti gledaš Isusa, onog Isusa iz evanđelja, gledaš kako on prihvaća tog Lazara, kako on voli tu Martu, tu Mariju, kako on zapravo vidi tu ženu grešnicu, kako je obrani od svih. Promataš tog Isusa, Duh Sveti silazi na tebe. Znamo ti vidiš čovjeka koji je upao među razbojnike. To su suvremene ovisnosti. To su svi mogući oblici, agendi. To je ta Europa koja ne zna kamo ide, koja zbunjuje. To su zakonodavstva koja kažu, djeco, možete se vi opredijeliti. Ne morate pitati roditelje. Dovoljno da iskažete kako se osjećate. Vidite, takve stvarnosti dokidaju identitet. Umjesto da djecu zbunjujemo, umjesto da ih utvrdimo, mi ih zbunjujemo. Sad zamislite kako donesemo takve zakone, pa treba ih rušiti što prije. Kako ih?
Puno. Ne pričaj. Kako se ruši? Kako da ti jedanput vidiš kako Duh Sveti tebe podiže da budeš svet, a ne pobožan i religiozan, ne znam kakav. Da se klanjaš na svakom tamo križiću izvana, a iznutra. Dakle, pogledajte, tu je jedan obrat. Tu nama treba obrat od religioznih, ne znam ja, oduševljenika do u Isusove prijatelje. Baš duboki pogled. Evo, ako je to doprinio ovaj skup, ova godišnjica, neizmjerno sam sretan. U meni je. Ne znam kako je u vama. Hvala vam svakom pojedinačno. Hvala vam svakom ponaosob. Nemojte me shvatiti, stvarno nisam htio nekoga povrijediti, ali stvarno, mi ne možemo slijediti, imitirati neke ljude koji su kulturu koja je strana našoj kulturi. I uništavati evangelizaciju. To ne smijemo. Tu bi profesor nam vrlo jasno odrešito i rekao. Čak nas je poučio u svom zadnjem nastupu 2016. kad je u 7. mjesecu govorio, oprostite mi jer sam vas poučio. Nemojte mi zamjeriti, a ja sam vama sve oprostio. Onda je rekao, počinak u duhu nije iskustvo katoličke crkve. Nije. Nema ga u tradiciji crkve. Pa vi dalje padajte. Znate, treba se dizat. Znate, neprijatelji su Isusovi popadali kad je rekao ja sam. Apostoli su zaspali onda kad se dogodilo njegovi najteži trenuci, a on ih moli da bdiju s njim. Pa evo, baš onako duboko promišljamo što je to pravo bdjenje. Kako ćemo se odazvati? Vidite da crkva prepoznaje, svugdje se otvaraju trajna klanjanja. To je prekrasno. To će sigurno obnoviti ovaj narod. To će spustiti ovo iz glava što ja vama govorim u moje srce. I oko toga ne treba voditi velike rasprave, nego ulaziti baš u jednu poučljivost. To znači, učite se od mene. Nije Isus rekao, ne znam, pišite transparente, nego učite se od mene. Nije rekao, budite sindikalni povjerenici u katoličkoj crkvi. Idite u svijet kao sindikalni povjerenici. Ne, nigdje. Jer sam krotka i ponizna srca. Tako bi rekao prezbig, on kaže, tako mi je moj šef nadahnuo, ja sam to vama morao reći na kraju. Hvala vam za ovo boravljenje ovdje. Hvala onima koji su danas već bili, pa otišli, pa sudjelovali. Hvala vama koji ste sada još na ovom našem ovom Zoomu ili internetskim vama koji ćete to pratiti kasnije. Neko reče ovdje prisutni svećenik, ima li ovo na internetu, ovaj prezbijev govor o identitetu? Ima li ovo? Biće, ne možemo sve staviti odjedanput. Ova vremena sigurno traže da ponovno pomognemo toj Europi, ne da ju osuđujemo, ne, nemojte me krivo razumjeti, ne, nego da podižemo svakog čovjeka na razinu na kojega je Otac nebeski i Isus stavio i Duh Sveti to iznutra mu hoće doviknuti. A to ide kao misao o čovjeku, to smo čuli na početku, kao riječ koju je donio Isus Kristus u svijet i Duh Sveti ostvaruje da ta riječ postane djelo. Tako ide i kod nas. Drugčije ne. Hvala.